I prije gledanja ovoga mog video zapisa, like, share, subscribe, podijelite sa prijateljima ovaj moj video, subscribe na moj kanal, dajte mi veliku podršku, mnogo bi mi značilo i uživajte u videu, do tada. E moj Željo, na šta si spao, da ti navijači manijac dolaze, da ti prijete, da ti govore da moraš bolje igrati, mislim nije prijetnja van pameti toga, ali evo, manijaci se pojavili na treningu i očita lekciju nogometašima željezničara. Pa da imam šta kažu ovi portali, aha, nogometaša željezničara danas je dočekao neugodno iznenađenje na redovnom treningu, naime pojavili su se popularni manijaci, održali prvu lekciju nogometašima te članima stručnog štaba. Pa mislim u pravu su donekle, iako negotivim Želju, mislim navijam za njih, ali ovo su dobro uradili. Iako sam na početku rekao da je ovo jedno, ali nije. Mislim da to treba tako, je moraš i nekako posvijesti probuti pobjednički mehanizam, jednostavno 15-16 utakmica da gube, mislim stvarno, moraš jednostavno ginuti na loptu kada igraš. Naime, pojavili se popularni manijaci, održali pravu lekciju nogometašima te članima stručnog štaba, sasvim je to očekivano, trening je prekinut, a navijači su jasno kazali igračima da oni očekuju mnogo bolje igre i osvajanje bodova, prije svega u gostima. Pa naravno, ako želiš da igraš, napravi rezultat i ostane, ako ne želiš, vanka iz kluba, čao, vidimo se, doviđenja, mislim što je sasvim logično. Željezničar je 12 utakmica upisao isto toliko poraza što do sada nije zabilježeno. Kritike su otišle i na račun stručnog štaba, pa će se biti zanimljivo vidjeti kako će se plavi postaviti u nedjelju protiv Slogije Meridijan. Pritisak će sigurno biti veliki, a neće biti podrške manijaka jer dolazi gostujući navijač, nije dozvoljena zamjenske terene, Sloga zbog radova na travnjaku u dobu igra sada domaću utakmice u Modriči. Jasno sve govori da je kriza na utakmice eskalirala, željezničar ima zaista težak raspored do kraja sezone. Nakon Sloge plavi dočekuju Sarajevo, a zatim idu na Megdan po osušju, dok će poslije toga ugostiti Široki Brijeg. Poslije toga slijede dueli sa Goškom, Tuzlom, Igmanom, Zvijezdom 09 i Borcem. Treba istaći da je u ponedjeljak zakazana sjednica skupštine kluba, očekuje se da prihvate se ostavke članova uprave kluba koji također zaslužuju brojne kritike. Sjednica je zakazana u ponedjeljak sa početkom u 5 sati, vanredna sjednica skupštine fudbalskog kluba Željezničar održat će se u ponedjeljak 8. aprila sa početkom u 5 sati u plavom salonu stadiona Grbavica. Tema vanredne sjednice su ostavke predsjednika i članova upravnog odbora u skladu sa poslanikom o radu. Sjednica se ne može održati prije ponedjeljka, odnosno predvođenje roka od 7 dana od poziva delegatima, naveli su ranije iz fudbalskog kluba Željezničar. Pa eto, Željo moj, sve ti želimo najbolje, da smijenite ove što neradnike, što ne žele da rade u klubu, što igraju protiv kluba, mislim takve ljude odmah poslije jedne, dvije, tri utakmice odmah se to smijeni, a ne čekati nakon 15, 16, 15, ne znam koliko utakmica su izgubili, mislim stvarno strašno i sramno za ovo, nije za klub, za navijače, mislim sve, oni daju sve od sebe, navijaju, ali mislim ovi što rade u Željezničaru, mislim stvarno sramote je klub i stvarno ja bi se nakon neki poraz odmah povukao, izvinuo bi se ljudima, ovi ne žele ni da se izvine, nego jednostavno boli i briga, primaju plate, mada nisu neke plate ni u klubu ni sa igračima, tako da vanka svi napolje i želimo bolju upravu, želimo bolje igrače, isto tako ako ne želiš igrat vanka i sve je jasno kao dan, tako da i tako žele navijači, mislim nek su im očitali ovi manijaci, svaka vam čast, nek ste im malo probudili svijest, kako se to kaže, da bolje igraju, da ne gube, da nemaju gubitnički mentalitet i tako će biti sve najbolje kako treba. Eto, sretno Željo, želim da ostaneš, da imaš uvijek derbije sa Sarajevom, da se takmičite ko je bolji, naravno ko je loši izgubit će. Želimo da ispadneš u drugoj ligi, legendaran si klub, tako i Sarajevo kako i ostali. I eto, to je bilo to sve za ovu epizodu, ja se nadam da ste uživali, ako jeste like, share, subscribe, podijelite ovaj video sa prijateljima, sa svojim friendima, najdražim porodicom i tako dalje, a mi se čujemo u narednim epizodama kada ću snimati mnogo zanimljivijih videoklipova. Stvarno mislim malo sam trebao i srpsku ligu, super ligu, malo ću krenuti Zvezdu i Partizan, pošto samo hrvatsku i našu bosansku Vevin ligu snimam, tako da očekujte video zapise o Zvezde i Partizana. Do idućeg gledanja, lijep pozdrav, čao.